Gospodine Ressler, dobar vam dan. Dobar dan vama i hvala na pozivu. Evo, 2,5 godine praktički u Europskom parlamentu vodite brigu i o ulasku Hrvatske u šengenski prostor. Kakva je trenutna situacija i što znači za Hrvatsku ulazak u prostor? Pa trenutno, nakon pozitivne odluke vijeća, prve odluke, još je potrebna ta finalna odluka, ali sada očekujemo da se ponovno intenzivira rasprava u Europskom parlamentu, da se na politički način razmotri i dobije suglasnost, mišljenje Europskog parlamenta o tome da je Hrvatska spremna za Schengen. U svim našim istupima i u svemu onome što radimo u Europskom parlamentu po toj temi pokušavamo naglasiti da pitanje hrvatskog ulaska u Schengen nije pitanje koje je važno samo za ravnopravnost hrvatskih državljana, iako je jasno to nama ključno, nego je to korisno i za gospodarski razvoj i sigurnosni aspekt za sve države članice, za cijelu Europsku uniju, i mislim da je to ono gdje pokušavamo najviše napraviti i pokušavamo predstaviti kolegama zastupnicima zašto je to tako. Ključni razlog zbog čega je Hrvatskoj bitno da uđemo u Schengen je vrlo vjerojatno leži kod poduzetnika, kod izvoznika, kod onih koji su okrenuti inozemnim europskim tržištima, i mislim da će se tu dogoditi najveća prednost i oni to vrlo dobro razumiju. A također, kao turistička zemlja sa vrlo dugačkim granicama, bitno nam je i da svi oni gosti koji dolaze u Hrvatsku mogu to učiniti bez previše nekakvih čekanja na našim granicama, pogotovo za onih ljetnih gužvi. Moram vas pitati, koje su trenutno prepreke koje nas sprječavaju pri ulasku u Schengen? Što se tiče nekakvih tehničkih, mislim da ih nemamo. Kroz, dakle, proteklih 4-5 godina učinjeno je najviše na tome da budemo spremni. Kroz modernizaciju hrvatske policije, ulaganje u, dakle, opremu i za zaštitu granice, što je jedna od naših obveza, također prema šengenskom zakoniku, do svih onih jasno definiranih uvjeta koje je hrvatska policija morala ispuniti. Kada se donese ta odluka, kakvi nas onda izazovi zapravo iščekuju oko postavljanja granice? Meni se čini da je zapravo velik dio takve tehničke pripreme iza nas, da smo mi sada već spremni, znači da ispunjavamo sve one uvjete koji su postavljeni prije, to se odnosi i na broj policajaca, na broj tehničke opreme, na standarde samih graničnih prijelaza, i tu smo napravili stvarno puno, upravo i zahvaljujući korištenju europskih fondova, pogotovo u proteklih 4 godine. I mislim da je to, da je ključni dio posla već sada iza nas, što se tiče nekakve te tehničke spremnosti. Sada pred nama predstoji da još damo jedan dodatni impuls i u parlamentu i u vijeću i na nekakvom diplomatskom planu. Pokušamo obrazložiti te gospodarske prednosti za druge države članice, ali ne manje važno u ovim trenutnim današnjim okolnostima sigurnosni aspekt i činjenicu da sa hrvatskim ulaskom u Schengen doprinosimo sigurnosti cijele Europske unije, što je pogotovo bitno nekim državama članicama, a primjerice i Francuskoj kao trenutno predsjedavajućoj u Vijeću Europske unije, ali isto tako i ključnoj ili jednoj od ključnih država članica upravo u tom sigurnosnom smislu. Kada govorimo o migracijama i zapravo situaciji u Bosni i Hercegovini, trenutno je vrlo neizvjesno, jesmo li zapravo spremni za zaštitu vanjskih granica? Nedavno sam se vratio baš iz posjeta Bosni i Hercegovini. Jasno je da smo fokusirani na sve ono što se događa tamo. Bitno nam je i u tom kontekstu činjenica da sa Bosnom i Hercegovinom dijelimo preko 1000 km zajedničke granice. Jasno je da bilo kakva nestabilnost koja se u nekim ranijim okolnostima događala upravo i zbog pojačanog migracijskog pritiska koji nije bio kontroliran unutar Bosne i Hercegovine, onda na hrvatske i europske granice u konačnici, da to predstavlja izazov. Mislim da je za nas bitno da smo sa preko 6.500 graničnih policajaca uspjeli podići razinu zaštite hrvatske europske granice, najduže kopnene granice prema Europskoj uniji, na jednu zavidnu razinu, ali isto tako i transparentnost u postupanju naše hrvatske policije koja mora biti zakonita, koja mora biti odgovorna, koja mora biti učinkovita, ali čija je u konačnici glavna svrha da zaštiti granicu, da spriječi
nekakve ilegalne, nedopuštene prelaske pod okriljem noći u šumi bez identifikacijskih dokumenata izvan službenih graničnih prelazaka i mislim da je to hrvatska policija dobro obavljala. Što se tiče djelatnika carine, dakle neće se puno promijeniti ulaskom u Schengen, no što ukoliko Srbija i Bosna i Hercegovina primjerice uđu u šengenski prostor? Ne očekujem da će biti ikakvih promjena u kontekstu naših carinskih djelatnika jer to ne izgleda realno da se dogodi preko noći. Imamo li možda primjer u nekoj od članica EU u kojem smjeru bi mi željeli ići po ulasku u Schengen? Mislim da je unutar šengenskog područja trenutno jedna od tih rasprava da se mora zadržati sloboda kretanja unutar Schengena. U smislu da i zbog globalne pandemije i zbog velike migracijske krize 2015. godine neke države članice počele su koristiti jednu iznimku koja je dopuštena šengenskim zakonikom da se uvedu privremene granične kontrole koje sada traju već neko vrijeme i mislim da će Hrvatska morati biti jasna i oko toga da to za Europsku uniju cijelu nije prihvatljivo, to je jasno i stav Europskog parlamenta. I za kraj, kada možemo otprilike očekivati možda ulazak u Schengen? Učinit ćemo sve da to bude što skorije, da to bude u ovoj godini, a nadamo se i do kraja i završetka francuskog predsjedanja. Gospodine Ressler, hvala vam puno na razgovoru. Hvala puno vama.